Nakon niza godina na vodećim funkcijama Društva prijatelja Dubrovačke starine, dugogodišnji predsjednik i tajnik DPDS-a Denis Orlić podnio je službenu ostavku u velikom, ali i u malom vijeću DPDS-a. Ovakvu iznenadnu odluku za Dubrovačku je televiziju potvrdio u kratkom telefonskom razgovoru, no konkretne razloge podnošenja ostavke nije htio javno iznositi. Orlićevu je ostavku pak prokomentirao Maro Kapović, potpredsjednik tog društva. Pa prije svega, stala se iznenadila jučerašnja ostavka jer nije bilo naznaka, ali očito je to njegova odluka i ne bi je više komentirao. Malo sam razmišljao možda o razloge te odluke, ali s obzirom da u DPDS-u dolaze svakako izbori brzo, jer mi svako dvije godine biramo i veliko i malo vijeće i predsjednika i dopredsjednika, možda je tu i bila želja koja je meni često spominjao da se otvori put mlađim snagama, da tako rečem, pa je možda i tim ponesen, evo, odlučio već sad se povući iz malog i velikog vijeća, iako je naravno i gospodin Orlić ostao član DPDS-a. No, po kuloarima se može čuti kako su za Orlićevu ostavku krivi pritisci unutar društva, pogotovo od kad se cijena ulaznica za zidine izjednačila s cijenom Dukarda, što Kapović odgovorno demantira. Pa mislim da je gospodin Orlić puno veće pritiske doživljavao za vrijeme nekih prošlih vlasti u gradu, kad smo imali onaj famozni zakon o obnovi i svemu, gdje je stvarno skupa sa svim članovima DPDS-a, da tako rečem, stvarno izvorevao pobjed i dokazao da taj zakon ne može proći. A slušajte, unutar DPDS-a ima naravno ljudi koji imaju različita mišljenja, uvijek smo se dosta usaglašavali, pa vjerujem da ćemo i odsjeti, tako da stvarno ne znam da su baš neki pritisci unutar samoga društva. A upravo kada je riječ o bivšoj vlasti, bivši gradonačelnik, danas nezavisni vijećnik Andro Vlahušić, slavi pobjedu nad Orlićem, s kojim je godinama u javnom prostoru vodio pravi mali rat. Pa ja sam cijelo vrijeme govorio, izgubio sam puno bitaka, ali dobit ću rat. Ovo je de facto skoro sam kraj rata, 97. 97% smo sad, rat je priveden samome kraju. Denis je meni još 2009. rekao, Andro, možemo li kao sa Dubom? Ti reci što ti treba, ja sve plaćam. Prema tome, samo treba knjigu DPDS-a završiti, zatvoriti i to je na sadašnjoj generaciji u gradskom vijeću, na sadašnjem gradonačelniku, da ono što sam počeo pred 12 godina sad zatvorimo. Kapović pak u ovakvoj Vlahušićevoj izjavi jasno vidi skrivene namjere. A mislim da su to samo želje gospodina Vlahušića, on svoje nekakve možda političke probleme godinama vuče, njemu je DPDS, tako da rečem, crvena krpa. Ne, daleko od toga, ja kao član i malog vijeća i velikog vijeća, pa evo i zadnjih dvije godine do predsjednik, van odgovorno tvrdim da vijeće, odnosno da DPDS je i dalje itekako stabilan. Pa za mene je DPDS crvena krpa koja se bavi uzimanjem novaca građana Dubrovnika. Znači, bačeno u more, kariolom, iskrcane novce, baš ogromnim količinama novaca. Ja sam presretan da Maro Kapović, inače jedan dobar dečko, dragi, Dubrovčani, sa time, ali koji jednostavno živi u toj zatrovanoj sredini u kojoj se mene doživljava kao crvenu krpu. Sretan sam da sam matador koji je primio puno udaraca od bikova, preživio je i da je to zadnji coup de grace. Znači, sad samo treba ubosti u srce, DPDS treba nestati glogov kolac i nastati novi DPDS. Ostavka Denisa Orlića, koji je, kako navodi Vlahušić, bio vrlo umješan u vođenje društva, posljedice je brojenja i trošenja javnog novca građana grada Dubrovnika. No nije u ovoj priči po Vlahušiću Orlić bio jedini samoprozvani dobrotvor. Jednostavno je morao završiti tako kao što jest, završiti sa time da se društvo raspada, da je drugi čovjek, gospodin Kapetanić, koji je sa Orlićem upravljao ovim sustavom, koji cijelo vrijeme se zalaže za transparentnost, javnost, svi radimo džabe, dobio 600.000 kuna javnih novaca, gradskih novaca, ljudi ovoga grada koji su skupljeni od pauka, preskupog, placarine ovdje, ili 200 mirovina za otpremninu. I odjednom su ljudi u društvu rekli, slušaj, pa koga ti činiš budalom? A onda kao veliki dobrotvor, najveći u dubrovačkoj povijesti dobrotvor, uzmeš 600.000 kuna javnog novca. Na potezu su sad neki drugi akteri kojima Vlahušić šalje vrlo jasnu poruku. I naravno da nakon ovoga sada sa Orlićem očekujem da će Kapetanić dati ostavku i naravno očekujem da će gospodin Vičan podnijeti kaznenu prijavu kao predsjednik nadzornog odbora i sanitat, jer je uzeo Kapetanić 600.000 kuna, kao što je Kapetanić
nakon što je bio sastanak, nakon je posuđeno Vičanu 1 milijun kuna, onda taj papir, dokument dao policiji, USKOK-u i svima i tužio de facto Pera Vičana i mene zbog toga, iako ja nisam sudjelovao u tih 1 milijun kuna. Pa sada Pero vrati isto prijatelju svome koji te ganju, koji te tužio, sudio ti, ti si sve vratio sa kamatama, bio si vrlo korektan. Hoće li Kapetanić vrati 600.000 kuna sada gradu? Za komentar smo kontaktirali i predsjednicu DPDS-a Renatu Andžus, no ona na naše pozive danas nije odgovarala. Kontaktirali smo i Nika Kapetanića, no on je bio bez komentara. Novi izbori unutar Društva prijatelja Dubrovačke starine se bliže, a hoće li Orlićeva ostavka unijeti nemir i hoće li se situacija promijeniti, vidjet ćemo uskoro.